Caritasov program Your Job kreira prilike mladima za izgradnju karijernog puta i zapošljavanje. Mladi iz Bosne i Hercegovine, poput mnogih mladih osoba iz regije, odlaze u inozemstvo s idejom boljeg i kvalitetnijeg života, te time direktno sudjeluju u pogoršanju društvene slike. Mladi koji ostaju u svojoj lokalnoj zajednici trebaju poticaj kako bi promijenili pasivni odnos prema društvu, zajednici i sebi osobno. Your Job program mladima nudi savjetovanje, obuke, pripravnički program i financijska sredstva za samozapošljavanje. Program Your Job se provodi u 14 gradova regije Albanija, Bosna i Hercegovina, Kosovo i Srbija. Program u BiH financiraju donatori Caritas Austrije, Austrijska razvojna agencija, Renovabis i fondacija Medikor, a provodi ga Caritas Bosne i Hercegovine zajedno s Caritasom biskupija Mostar, Duvno i Trebinje Mrkan i Caritasom biskupije Banja Luka. U Bosni i Hercegovini su kroz program Your Job otvorena 3 savjetovališta za zapošljavanje mladih u Banja Luci, Čapljini i Mostaru, u kojima djeluje 5 savjetnica koje imaju ulogu posrednika između mladih osoba i poslodavaca ili ustanova za obrazovanje. Njihov primarni zadatak je usmjeravati i podržavati mlade osobe u izgradnji kvalitetnog karijernog puta. Mlade osobe se nakon formalnog obrazovanja dugo zadržavaju na birou za zapošljavanje, uglavnom bez radnog iskustva, ali i bez razvijenih vještina. U većini slučajeva nisu imali zadovoljavajuću profesionalnu orijentaciju pri odabiru zanimanja, pa je čest slučaj da su završili školovanje za zanimanje koje im se ne dopada i u kojem se teško ostvaruju. Mladi koji posjete Your Job savjetovalište za zapošljavanje uz stručnu pratnju savjetnica definiraju karijerni put i elemente na kojima trebaju raditi kako bi se taj plan ostvario. Uglavnom su to planovi za obuke kojim stječu nove vještine ili prekvalifikaciju za novo zanimanje, a za koje je osigurano sufinanciranje preko Your Job programa. Posredovanje u zapošljavanju i traženju prvog radnog iskustva ili pripravnički program je vrlo važna komponenta Your Joba. Mladi u kompanijama dobiju priliku za rad, stjecanje radnih i kolegijalnih navika te kontinuirano učenje uz mentora. U većini slučajeva mladi pripravnici ostaju raditi u tom poslovnom okruženju i nakon 6-mjesečne pripravničke prakse. Za mlade s poduzetničkim idejama omogućena je obuka za poduzetnike kroz bootcamp i stručno mentoriranje. Tijekom višednevne obuke na bootcampu mladi su spremni svoju poduzetničku ideju prezentirati u vidu biznis plana neovisnoj komisiji koja odabire najbolje ideje koje će dobiti financijsku potporu i stručno praćenje tijekom provedbe poslovne ideje, od registriranja poduzeća do pravdanja financijskih sredstava predviđenih u poduzetničkom planu. Kroz projekt Your Job je prošlo više od 1600 mladih osoba od 15 do 30 godina starosti, od kojih je više od 500 pronašlo zaposlenje. Na organiziranih 35 obuka za stjecanje vještina sudjelovalo je oko 350 mladih osoba. Organizirano je više od 140 obuka prekvalifikacije u kojima je sudjelovalo više od 600 osoba. 155 osoba je obavilo pripravnički staž kod 107 poslodavaca, a 100 osoba je ostalo raditi i nakon završetka stažiranja. Kroz program Your Job oko 100 mladih je ponudilo svoju poduzetničku ideju, te su za njih 70 održana 3 bootcampa, od čega je financirano 25 poduzetničkih ideja u iznosu od 172.000 maraka. Program posebnu pažnju posvećuje osobama koje su iz socijalnih kategorija, a kojih je u program uključeno više od 20%, dok je oko 5% osoba s invaliditetom. Za 1600 osoba organizirano je više od 5200 aktivnosti koje su sufinancirane sredstvima programa. Potpisano je oko 200 različitih ugovora i memoranduma o suradnji s partnerima koji rade na sličnim programima, kako bi zajedno mijenjali stanje i statistiku o zapošljivosti mladih u Bosni i Hercegovini. O zadovoljstvu mladih programom govore sami korisnici projekta, koji svojim uspješnim pričama motiviraju druge mlade da se uključe u program. Zaposlena sam u Atici već godinu dana u prodaji. Nakon završene 6-mjesečne prakse, Your Job mi je omogućio da ostanem raditi u Atici. Ja sam jako zadovoljna, prije svega zato što sam čak razmišljala da odem negdje u inostranstvo kao što razmišlja većina mladih, jer nažalost ovdje ne vidimo
budućnost. Već skoro godinu dana u marketing agenciji Manija radim na poziciji marketing menadžera. Ovdje sam došao preko programa Your Job gdje sam kroz praktična iskustva razvijao i nadograđivao formalno znanje stečeno na Ekonomskom fakultetu u Banjoj Luci, te sam se usmjeravao u sektoru marketinga i razvijao potrebne vještine za ovo tržište. Kroz edukaciju i rad sa mentorom razvijao sam različita znanja iz različitih sfera, kako digitalnog marketinga, tako i ostalih aktivnosti i segmenata marketinga kao oblasti, te bih preporučio program Your Job i program bilo koje prakse i edukacije kao nadopunu formalnog obrazovanja bilo kojoj mladoj osobi i studentu iz našeg okruženja. Diplomirani sam inženjer prehrambene tehnologije i vlasnica obrta Tegla. Za Your Job sam čula preko savjetovanja i koristila sam njihove usluge, a nakon toga sam se prijavila i na bootcamp. To je bila trodnevna intenzivna radionica gdje sam puno naučila o tome šta je sve potrebno za pokretanje biznisa, naučila pravne i ekonomske aspekte svega toga. Nakon toga sam imala sreće da osvojim grant, što mi je omogućilo da svoju ideju o proizvodnji, o kreiranju proizvodnje maslaca od orašastih plodova preselim svoje kuhinje u pravi e-shop. U suradnji sa Your Job projektom i ABC medijom naš predavač uložio je puno truda i rada i time nam je osigurao dosta video lekcija koji će nam koristiti u našem daljnjem radu, te meni posebno u potrazi za poslom web dizajna. Po zanimanju sam diplomirana pravnica, ali sam nezaposlena. Oduvijek me interesovalo šivanje, krojenje, pa sam se tako na društvenim mrežama učlanivala u te razne neke grupe i saznala sam za program Your Job i udruženje Žena Duga. Prijavila sam se i počeli smo sa kursom. Nakon završetka školovanja dobio sam priliku, zahvaljujući projektu Your Joba, da odradim pripravnički staž u Trimstar preduzeću u trajanju od pola godine, nakon čega sam i dalje nastavio da radim u tom preduzeću. Ovom prilikom se želim zahvaliti projektu Your Job i preduzeću Trimstar na ukazanoj podršci. Imam 19 godina, završio sam poljoprivrednu školu, smjer prehrambeni tehničar. Trenutno se nalazim na obuci za CNC operatera u VMTA, ustanovi za stručno obrazovanje odraslih i mladih. Također se želim zahvaliti Your Jobu na ukazanoj prilici. Po zanimanju sam magistar građevine. Preko projekta Your Job PIH dobila sam priliku zaposliti se kao pripravnik u arhitektonskom birovu Čovjek i prostor u Mostaru. U arhitektonskom birovu radim na mjestu projektanta. Također, kroz projekat Your Job PIH završila sam edukaciju za Revit, program koji koristim u svakodnevnom radu. Mislim da je ovo projekat koji do sad nismo imali priliku vidjeti u Bosni i Hercegovini. Posebno je pomogao nama, malim tvrtkama, to ajmo reći, neke male stvari, ali koje nama puno znače. Caritas Bosne i Hercegovine zajedno s partnerima godinama kontinuirano radi na poboljšanju uvjeta osoba u potrebi i posebno potpomaže zapošljivost mladih. Veliko je zadovoljstvo, ali i obveza biti pokretačem pozitivnih promjena u bosansko-hercegovačkom društvu kada su u pitanju mladi, njihova kao i naša budućnost.